suveniri, cvijeće, domaći likeri, slastice, ples i pjesma. Sve su to na jednom mjestu ponudili Turopoljci i Velikogoričani koji su dva dana proteklog vikenda snage udružili na 9. po redu proljetnom sajmu. U organizaciji turističke zajednice Udruženja obrtnika i grada Velike Gorice sajam je okupio 90 izlagača s područja cijele Zagrebačke županije, a koji su na jednom mjestu predstavili najbolje od svoje ponude. Vrlo lijepo i ugodno i lijepo organizirano i baš nam je lijepo i prodamo i usto nešto i prodamo, da. A meni se to jako sviđa i mislim da je sajam onako po konceptu iz godine u godinu bolji. Djevojke se jako trude iz turističke zajednice, iz udruženja obrtnika da to uspije. Pa kupaca ima, možda malo više gledača i šetača, svi su zadovoljni, svima se sviđa, ali s obzirom na situaciju, ljudi nemaju novaca, to se osjeti. Svima se sviđa, svi probaju, fine su im, ali nema se novaca. No nije uvijek važno sve prodati jer promocija je pola posla. Sajmovi poput ovog uvijek su prilika da se pohvalimo i ostvarimo neke nove kontakte. Kontakti na sajmu su uvijek dobri. Ljudi pitaju, ljudi se interesiraju, preko interneta se javljaju, dajemo vizitke, tako da uvijek se povratna informacija tek dobije nakon 2 tjedna, pa se neki posao se dogovori, ali nije to nešto preveliko, ali eto, ima nešto. A bilo je tih dana nešto u zraku, je li sunce ili miris lijepog proljetnog popodneva koje je izmamilo građane u gradski park Franje Tuđmana. Tek su ovdje mogli vidjeti i procijeniti ima li se goričko obrtništvo čime pohvaliti. Pa naravno, cilj ovog 9. po redu proljetnog sajma je promocija ne samo cvjećara, nego i ukupno obrtništva našeg grada Velike Gorice i udruženja obrtnika Velika Gorica. Pa ovo je promocija cijele Velike Gorice sa naglaskom na turizam i na poduzetništvo i obrtništvo, zapravo na gospodarstvo. Gorica je tradicionalno sajamsko bilo okupljalište od uvijek. Tako je na kraju krajeva i nastala zbog puteva na kojem se nalazi, tako da to treba afirmirati iz godine u godinu. Osim već prepoznatljive ponude, sajam je ovoga puta ponudio i nešto posve drugačije. Po prvi je puta održan Festival ruža, glazbeno-scenska manifestacija u kojoj je kroz pjesmu, motiv, narodnu nošnju ili pak sliku predstavljen ovaj simbol ljubavi. Dajemo neke nove sadržaje Velikogoričanima kroz tu manifestaciju, a otvaramo i vrata za nekakav tradicionalni pristup toj manifestaciji. No neće samo festival postati konstanta, organizatori spremaju i još neka iznenađenja, a jedno od njih je i novi gradski brend, Velikogorička ruža. I bit će jedna od posebnosti, jedan od brendova grada Velike Gorice, kao što je podgutnica, kao što je jagoda, jabuka, žir, luk, pajcek i mnoge druge osobitosti. Kako će to biti ruže? Evo sad ste me baš zainteresirali malo. Biće najljepša ruža na svijetu. Sajam je tako protekao u znaku ruže, pa je čak održana i podjela nagrada Goričankama koje nose ime ovog cvijeta. Ruža za ružu, kaže se, pa su tako na poklon sudionice dobile minijaturu ruže. A ruku pod rukom ove su godine šetali tradicija i moderna tehnologija. Tako je središnja tema sajma bila energetska učinkovitost. Ako ste se ikad zapitali možemo li živjeti u kući bez priključka za struju, vodu ili kanalizaciju, odgovor je da. Arhitektonski studio GNB predstavio je energetski autonomnu kuću, radi se po mjeri, sklopiva je, prenosiva, koristi prirodne resurse i štiti zemlju. Uglavnom to zadovoljava potrebe jedne male stambene jedinice sa svim uređajima koje treba jedna kuća ili stan imati. Mi ju možemo postaviti na bilo kojem mjestu u Hrvatskoj, naravno gdje se smije postaviti i da to sve skupa funkcionira. Iako za sad još nije prodana ni jedna kuća, posjetitelja nije nedostajalo, a i upita za ovaj prototip sve je više. Kuću treba odluka, ipak i ta kuća je neka minimalna cijena od 20.000 eura pa na više. S obzirom na sve brži rast cijena struje i vode, ovo je nešto o čemu bi svakako trebalo razmisliti. Baš kao i o solarnim kolektorima koje možete ugraditi na gotovo svaku kuću. Mora biti krov okrenut prema sunčanoj strani, na južnu stranu, znači i proračun svakako koliko je žitelja u kući, koliko je za snagu, za samu snagu, ne, toga. I recite koliko dođe ugradnja? Ugradnja je, ova je oko 3500 kuna, ona je oko 1000 eura i tako. A dok ne ugradimo kolektore ili kupimo ovu energetsku kuću, predlažemo krug na romobilu na solarni pogon. Ovaj izum mladog srednjoškolca ekološki je prihvatljiv i ono što je najvažnije, radi.
Pa recimo, ako stoji na suncu 3 sata, sat vremena se može voziti, znači bez da se puni, ali pošto se stalno sunce, stalno je ploča, on se konstantno puni, pa onda vjerojatno nešto malo duže. Drugi dan sajma obilježila je revija frizura. Gorički frizeri, pomognuti kozmetičarima i cvjećarima na 4. Hair Fashionu, ispričali su nježnu priču vjenčanja. Svako predstavljanje salona bio je tek jedan dijelić ukupnog doživljaja profinjene svadbene svečanosti. Neočekivan je bio i kraj ovogodišnje revije. Povorka je sa goričke scene krenula iz dvorane i napravila krug oko zgrade učilišta. Sadba se tako premjestila na otvorenu pozornicu, pa su sudionike revije, prekrasne kreacije i haljina i frizura mogli vidjeti i svi oni koji su se u kasno nedjeljno popodne našli u ovom dijelu grada. Uz zvuke limene glazbe, plesne raskoši i ljepote, ali i uz bogatu turopoljsku ponudu, proljetni je sajam dokazao da s pravom nosi naziv najveće i najposjećenije obrtničke manifestacije grada Velike Gorice, ali i ovog dijela Zagrebačke županije.